Tomislav Golmet, bivši igrač Barija i Tottenhema, potpisao je za Rijeku. 22-godišnji vezni igrač prvo je pojačanje prijelaznog roka. Jako sam sretan što sam potpisao za Rijeku, što sam došao u ovaj klub i nadam se da je ovo prava odluka za mene i za moju karijeru. I nadam se da ću uspjeti svojim doprinosom pomoći ekipi da nastavi tamo gdje je stala prošle sezone. Ovo sam se prepoznao u toj igri i mislim, tu je jedan trener koji voli raditi, zna raditi s mladim igračima, tako da jako sam sretan što sam došao ovdje i nadam se da ću pronaći najbolji put da se pokažem i treneru i svima da je ovo ipak pravi put za mene. Dogovorili smo transfer Tomislava iz Barija u redove Rijeke. Vjerujemo da je to pravi izbor. Radi se o igraču koji ima već iskustvo igranja u inozemstvu i sad je sve na njemu da se pokaže na terenu, da se izbori za minutažu kod trenera i da dokaže da smo donijeli pravu odluku. Sretno to bi se. A sretno bi se sljedećih dana opet moglo čuti. Prvi sljedeći na listi dolazaka je napadač Slaven Belupa, Brazilac Heber. Što se tiče Hebera, sve je dogovoreno. Danas bi se trebali potpisati ugovori između Rijeke i Belupa. Dogovoreni su uvjeti igrača i igrač bi u ponedjeljak trebao biti, ako bude u redu liječnički pregled, to u ponedjeljak bi trebao biti u autobusu za Kranjsku Goru. Uz Hebera put Kranjske Gore trebao bi krenuti bivši igrač Union Berlina stoper Roberto Punčec. Andrijašević, Bradarić i Jelez najčešća su pitanja kod odlazaka, no oko njihovih transfera još uvijek nema novosti. A kako izgleda Rijeka u sadašnjem sastavu, navijači mogu provjeriti sutra od 18 sati na pomoćnom igralištu na Rujevici. Rijeka će odmjeriti snage sa slovenskim šampionom. Ulaz je slobodan.